ovom skupu poduzetnika čuli neki konkretni odgovori? Pa realno i nisu. Nažalost, svih nas poduzetnici su ponovili ono što su rekli lani, ali i godinu prije. Upozoravaju da je stanje u Hrvatskoj dramatično. Podsjećaju da i traže od vlade da provede konkretne, ozbiljne, dubinske reforme pravosuđa, teritorijalnog ustroja, državne administracije, obrazovanja. Podsjećaju vladu da je dobila mandat da treba biti odgovorna jer ima poražavajuće rezultate. Podsjećaju također da je već 10 kvartala BDP unatoč snažne porezne presije koja je sve veća upravo za vrijeme ove vlade, da nam BDP pada, a da na Zavodu za zapošljavanje je gotovo svaki 5. radno sposobni građanin. Da stvar bude teža, komentirali su se i ovi slučajevi moguće nove rekonstrukcije vlade koji kažu, koje ako će se dogoditi, neće se dogoditi zbog želje da se pomogne građanima, nego ponajprije zbog političkih obračuna unutar samog SDP-a. Više o reportaži kolegice Dijane Kovaček. U 2 tvornice tvrtke Bernarda 180 radnica proizvodi krevete i madrace, no njihova vlasnica vladine mjere, kaže, još nije osjetila. Za sad nismo imali nikakve one dobre strane tih mjera, osim što se povećao PDV, osim što smo sada dobili još za zdravstveno i za socijalno, opet nam se povećao i taj iznos. Nije ona jedina poduzetnica koja je nezadovoljna brzinom promjena. U HUP-u već godinama čekaju vladine reforme. U tom znamenitom kružnom toku, kao simbolom zadržavanja statusa quo i odbijanja nužnih promjena, ako već smo i lani spominjali nekoliko puta, mi eto vozimo i dalje. A za nužne reforme, smatra predsjednik Josipović, nužna je politička i gospodarska stabilnost, ali i konsenzus oko važnih reformi. Postoje neka pitanja o kojima bi bilo dobro da se nadiđu političke strasti, stranačke strasti, međustranačke borbe i da se pokuša naći odgovor, jer, kažem, neke reforme poput reforme lokalne samouprave, mirovinskog i zdravstvenog sustava će nadživjeti ne samo jednu, nego 2 ili možda čak i 3 vlade. Premijer kaže kako se rezultati započetih reformi ne mogu vidjeti odmah, te na suradnju poziva i poslodavce i sindikate, ali riječ konsenzus opisuje drugačije. Stagniramo već par godina, više od par godina i to se mora okrenuti. Svi koji tome žele pomoći, ne da su dobro došli, nego su nužni. Ali konsenzus je nešto što je idealno stanje. Društvo je uvijek konfliktno, ljudi misle različito i ta različito se treba pokušati okupiti. To nikad nije moguće potpuno, ali što više, to bolje. Eto, tako ja vidim konsenzus, to je približavanje. Hrvatske poduzetnike i dalje muči antipoduzetnička klima, ali i mnogobrojne administrativne prepreke. Ja sam sa državom pregovoram već 7 mjeseci da potpišemo aneks ugovora sa agencijom DUDI, ne ide. Ljudi se boje. Imamo osjećaj da živimo u poljskoj državi. Iza svakog kantuna čujete uskok poskok. Sve je više mladih ljudi i novih tvrtki koje se u poslovanju okreću isključivo izvozu. Trebaju gledati kako povećati svoj biznis, kako prodavati sve više, kako naći što više stranih klijenata, a taj posao Hrvatskoj, odnosno tu klimu poduzetničku koja je ovdje, ta šuma pravila i propis, jednostavno rješavati tek toliko da budu sve zadovoljni. Takve tvrtke nove generacije od Hrvatske i ne očekuju mnogo. Svejedno im je posluju li u New Yorku, Zagrebu ili Osijeku. Većina hrvatskih poduzetnika može im samo zavidjeti.